U Prijedoru je obilježena 27. godišnjica od dana odbrane grada kada su pripadnici takozvanih zelenih beretki napale Prijedor u cilju preuzimanja komande nad gradom. U znak sjećanja na stradale borce, brojne delegacije položile su vijence ispred spomen ploče u zgradi Prijedorske policijske uprave i centralnog spomen obilježja gdje je služen parastus. U toku napada paravojnih muslimanskih formacija Zlatko Ritan izgubio je oca. Posljednjih riječi koje mu je uputio tokobnog maja i danas se sjeća. Oni su išli na djelovanje u grad Prijedor gdje su ih ovdje te ekstremističke jedinice napale. Najviše se sjećam rečenice da je rekao da ne bi žalio poginu, da ja neću ratovati za 30 godina. I mislim da je to dovoljno od svega. Cilj napada na Prijedor bilo je preuzimanje vitalnih ustanova u centru ove regije, prije svega policijske stanice, tadašnje opštinske uprave i centra za informisanje. Ja raspolažem se podatkom da je to bilo 370 dobro obučenih i naoružanih ljudi koji su iz četiri pravca napali grad Prijedor s namjerom da preuzmu grad Prijedor. Nakon 27 godina okupljamo se ovdje da odamo počast palim borcima i mi koji smo upisivali granice Republike Srpske svojim krvlju, svojim životima. Ne želimo nikom zlo, samo da živimo i da radimo. Iz Prijedora je danas poslata poruka mire i suživota. Bez obzira koliko godina je prošlo, htjela bi da na neki način ovo obilježavamo, da se sjećamo, ali da nastavimo dalje da živimo. Trudimo se da kako smo u gradu Prijedoru i započeli, da stvaramo međusobno povjerenje, da nam se ne dešavaju strahote koje su bile. A grad Prijedor je grad koji ima razvojnu šansu ako je ne pokvarimo sami međusobom. U odbrani grada Prijedora od paravojnih muslimanskih formacija 30. maja 1992. godine 15 srpskih pripadnika vojske i policije izgubilo je život, a 26 ih je teže i lakše ranjeno.